Poštovani učenici, lijep pozdrav i dobrodošli u video lekciju iz biologije. Tema ove video lekcije je primjena genetičkog inženjerstva, a namijenjena je učenicima četvrtih razreda. Nakon odgledane video lekcije te odrađenih zadataka, trebali biste moći povezati razvoj medicine i poljoprivrede s genetičkim inženjerstvom, opisati na primjerima primjenu genetičkog inženjerstva, povezati genetičko inženjerstvo s utjecajem čovjeka na bioraznolikost, te raspravljati o prednostima i nedostacima genetičkog inženjerstva. Za praćenje video lekcije pripremite bilježnicu i olovku, te obratite pozornost na ikone koje vas upućuju kada je potrebno zaustaviti video lekciju i promisliti ili zapisati ili kada je potrebno pogledati i proučiti dodatne sadržaje. Za početak odgovorite na pitanja i prisjetite se najvažnijih podataka vezanih uz razvoj genetičkog inženjerstva. Zašto je otkriće restrikcijskih enzima bilo preduvjetom razvoja, a time i primjene genetičkog inženjerstva? Zašto su bakterije dobri modelni organizmi u genetičkom inženjerstvu? Te na koji su način alat CRISPR-Cas9 koristi u genetičkom inženjerstvu? Za vrijeme dok odgovarate na pitanja, zaustavite video lekciju. Sada zabilježite svoja promišljanja o doprinosu razvoja i primjene genetičkog inženjerstva u razvoju medicine. Tijekom praćenja video lekcije provjerit ćete jesu li vaša promišljanja bila točna. Kako bi uspješnije učili uz video lekciju, skicirajte u bilježnicu priloženu tablicu, pa tijekom praćenja video lekcije u desni stupac opišite postupak primjene genetičkog inženjerstva naveden u lijevom stupcu. Za vrijeme dok skicirate i popunjavate tablicu, pauzirajte video lekciju. Važna primjena genetičkog inženjerstva u medicini je proizvodnja inzulina. Prije razvoja genetičkog inženjerstva inzulin se dobivao tako da je izoliran iz svinja i krava te je mogao izazvati alergijske reakcije kod ljudi, a proizvodnja mu je bila skupa. Prvi odobreni rekombinantni inzulin proizveden je ugradnjom gena za ljudski inzulin u plazmid koji je potom unesen u bakteriju Escherichia coli. Umnažanjem bakterija umnažao se i plazmid i nastajao je inzulin koji se nakon pročišćavanja koristio u terapijske svrhe. Osim bakterija, u proizvodnji inzulina koriste se i kvasci. Slijedite li priloženu poveznicu njezinim upisivanjem u preglednik mrežnih stranica ili skeniranjem QR koda, na stranicama e-škole pronaći ćete simulaciju koja prikazuje primjenu genetičkog inženjerstva u proizvodnji inzulina. Praćenjem navedenih uputa možete simulirati proizvodnju inzulina primjenom tehnologije rekombinantne DNA. Jedan od primjera primjene genetičkog inženjerstva jeste genska terapija. Genska terapija podrazumijeva unošenje divljeg tipa gena u stanicu u kojoj je taj gen mutiran, unošenje u stanicu nekog novog gena koji će omogućiti zaustavljanje bolesti ili pak uklanjanje određenog gena. Za unošenje gena mogu se koristiti nevirusni i virusni vektori kojima se ciljani gen može unijeti direktno u tijelo pacijenta ili se stanice mogu izolirati iz pacijenta, modificirati u laboratoriju i potom vratiti natrag u tijelo pacijenta. Jedan od primjera genske terapije je lijek Glibera.
Korištenjem dodatne literature istražite u liječenju koje bolesti se koristi ovaj lijek te koji se gen njime unosi u tijelo pacijenta. Gensku terapiju moguće je, osim tretiranjem diferenciranih stanica, provesti i tretiranjem matičnih stanica. Kao što znate od ranije, matične stanice su vrsta stanica iz kojih diferencijacijom nastaju specijalizirane stanice. Razlikujemo totipotentne stanice iz kojih mogu nastati sve vrste stanica nekog organizma, kao i stanice koje nisu dio tog organizma, ali su mu potrebne. Pluripotentne stanice iz kojih mogu nastati sve vrste stanica nekog organizma i multipotentne stanice iz kojih može nastati više od jedne vrste stanica. Sposobnost matičnih stanica da se diferenciraju u druge stanice omogućava njihovo korištenje u liječenju različitih bolesti. Terapija matičnim stanicama poznata je i kao regenerativna medicina, jer podrazumijeva korištenje matičnih stanica pacijenta u popravljanju oboljelog, disfunkcionalnog ili ozlijeđenog tkiva. Iz totipotentnih stanica mogu nastati bilo koje stanice, ali njih nalazimo samo kod embrija. Multipotentne matične stanice nalaze se međutim i u odraslim organizmima iz kojih se mogu izolirati i koristiti za dobivanje specifičnog tipa stanica u terapijske svrhe. Na primjer, iz izolirane krvotvorne matične stanice mogu se dobiti krvne stanice kod pacijenata oboljelih od leukemije. Također, iz matičnih stanica mogu se dobiti stanice hrskavice ili kosti, što može poslužiti za regeneraciju tih tkiva nakon ozljede. Genetičkim inženjerstvom mogu se modificirati i matične stanice. Tako se u stanice koje će nadomjestiti određenu vrstu tkiva može unijeti i željena varijanta određenog gena. Osim u medicini, genetičko inženjerstvo pronašlo je svoju primjenu i u poljoprivredi. Jedan od poznatih primjera primjene genetičkog inženjerstva u poljoprivredi jeste proizvodnja kukuruza koji stvara vlastiti insekticid protiv kukuruznog moljca, koji je ekonomski značajan štetnik u brojnim zemljama svijeta. Gen BT koji kodira protein insekticidnog učinka za kukuruzni moljac izoliran je iz bakterije Bacillus thuringiensis i ugrađen u plazmid bakterije Agrobacterium tumefaciens, čije je obilježje da inficira biljne stanice ozlijeđene biljke, nakon čega može u genom biljne stanice ugraditi svoj plazmid, a zajedno s njim i gen BT. Nakon unošenja gena BT, biljne stanice mogu same proizvoditi vlastiti insekticid. Na sličan se način mogu modificirati i neke druge biljke kao što su duhan, pamuk ili rajčica. S obzirom da novije studije ukazuju na veliku vjerojatnost izlučivanja toksina preko korijena ovako proizvedenog kukuruza ili neke druge biljke, u pitanje se dovodi utjecaj transgenih organizama na bioraznolikost nekog područja. Organizme poput kukuruza BT, čiji je genom promijenjen genetičkim inženjerstvom, nazivamo genetički modificirani organizmi. Primjenom genetičkog inženjerstva, osim kukuruza BT, proizvedene su i druge genetički preinačene sorte kukuruza kako bi se ostvario što bolji prinos. Time čovjek indirektno utječe na ukupnu bioraznolikost na Zemlji. Svaki pokušaj modificiranja genoma ne rezultira nužno njegovom primjenom. Tako primjerice,
Iako je genom rajčice uspješno preinačen određenim genima, na primjer zahvaljujući kojima će se usporiti njezino truljenje, pokušaj modificiranja njezina genoma ribljim genom nije bio uspješan, te prema navodima nadležnih institucija, rajčica s ribljim genom nikada nije stavljena na tržište. Namjera je bila u genom rajčice unijeti gen ribe arktičkog iverka, koji toj ribi omogućava preživljavanje u polarnim morima kako bi rajčica s tim genom bila otpornija na niske temperature. Ako do sada niste, sada je vrijeme da opišete postupke primjene genetičkog inženjerstva koji su navedeni u tablici. Po potrebi ponovno pogledajte video lekciju. Sada pogledajte video zapis na priloženoj poveznici, te na temelju njegova sadržaja i znanja koja ste usvojili praćenjem video lekcije, zabilježite svoja promišljanja o prednostima i nedostacima primjene genetičkog inženjerstva. Po potrebi istražite i dodatnu literaturu. Znanje usvojeno tijekom praćenja video lekcije možete uvježbati rješavanjem sljedećih pitanja. Zašto je proizvodnja inzulina primjenom genetičkog inženjerstva bila važan korak u razvoju medicine? Što podrazumijeva genska terapija? Što je zajedničko, a po čemu se razlikuju genska terapija in vitro i genska terapija in vivo? Koja je prednost matičnih u odnosu na diferencirane stanice u liječenju bolesti? Te objasnite povezanost primjene genetičkog inženjerstva i razvoja poljoprivrede. I za kraj procijenite usvojeno znanje. Proučite svoje promišljanje o povezanosti primjene genetičkog inženjerstva i razvoja medicine s početka video lekcije. Procijenite što ste napisali dobro, koje su vam bile pogreške, te ispravite svoj zapis kako bi bio u potpunosti točan. Hvala vam što ste učili sa mnom. Doviđenja.